Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite vijesti Mreža TV. Splitski studenti koji žele pokrenuti vlastiti posao sada mogu lakše do svoga cilja i to zahvaljujući Erasmus Plus projektu Student Business e-Academy. Na njemu je Splitsko sveučilište u suradnji s međunarodnim partnerima iz Velike Britanije i Španjolske radilo protekle 2 godine. Projekt je iznjedrio ukupno 6 modula koji studentima, ali i svim nezaposlenima, pružaju mogućnost da lakše samostalno zaplove u poduzetničkim vodama. Jedan od glavnih ciljeva projekta Student Business i Akademije je razvoj besplatnih obrazovnih resursa za mlade osobe zainteresirane za poduzetništvo. Predstavljeni su njegovi rezultati. Mi smo iznimno zadovoljni, prije svega zadovoljni smo rezultatima projekta, a to je 6 izrađenih modula iz područja poduzetništva koji su potpuno besplatni, dostupni i studentima i svima zainteresiranima. Izradili smo vodič za poduzetnike početnike koji ukratko prikazuje sve korake pokretanja vlastitog posla. Projekt je trajao 2 godine, a nastao je u suradnji s kolegama sveučilišta Middlesex u Londonu i University of Malaga iz Španjolske. SBA platforma pruža više od poduzetničkih obrazovnih materijala. Platforma je to za mlade gdje se dijele poslovne ideje, stvaraju partnerstva, pronalaze savjeti od mentora iz poslovnog svijeta te promoviraju inovativni studentski projekti. Ono što je bitno, znači posjetiti web stranicu SBA projekta. Vrlo jednostavno bilo kojim pretraživačem doći do stranice. Sa stranice postoji link na platformu. Ulaskom i registracijom na platformu moduli su dostupni. Može se ići tempom kroz edukaciju koji odgovara svakom individualno i te module prati i ne znam, digitalna igra, ne znam, kroz koju se također uči kako se pokreće vlastiti biznis. Dostupan je i taj vodič, dostupna je knjižnica sa svim nekakvim dodatnim materijalima koji su isto edukativni i inspirativni, moram reći. Prije izrade projekta provedeno je ispitivanje potreba tržišta rada u Hrvatskoj, a rezultati su pokazali kako najviše mogućnosti za zapošljavanje nude upravo malo i srednje poduzetništvo, i to ne samo u Hrvatskoj, već i u Europi. Studenti, oni s poduzetničkim duhom, pokazali su veliki interes za ovim projektom. Ali oni koji imaju poduzetničke sklonosti su pokazali izniman interes za naš program. Ja moram napomenuti da je sveučilište u Splitu angažirano i oko programa postakademskog zapošljavanja. Znači, cilj ovog sveučilišta je zaista pripremiti one studente koji imaju poduzetničkih sklonosti za tržište, za pokretanje vlastitog posla i da se ne dogodi da nakon završenog studija da se ne zna što će, da traže posao i da se čeka da ih neko zaposli. To su studenti koji pokreću vlastite poslove, koji imaju iznimno inovativne ideje. Jedan od zainteresiranih studenata je Jakov Matas s 3. godine medicine koji planira vlastiti biznis pokrenuti u cilju zaštite ekologije. Znači, po pitanju opušaka koje su na ulicama, reciklaža tih opušaka, istovremeno oglasni prostor u vidu tih kontejnera koji bi se odlagali opušci. Ja sam ostao oduševljen programom kao programom, zato što sam otkrio sam nove aspekte vlastitoga projekta. A sad, tu još naravno imaš mnogo za raditi, ali to je prvenstveno na meni samome, a ne na projektu. Osim Jakova, koji je već osmislio projekt za svoj biznis, njegovim kolegama sa Splitskog sveučilišta projekt će pomoći u razradi ideje budućeg posla. Razlog što se prijavio je da skonta kako uopće funkcioniraju te stvari. Moja struka je poprilično opširna i ne daju taj ekonomski aspekt struke i kako započeti svoj biznis, tako da ovo je bilo super za dobiti ideju na koje stvari paziti, koje stvari gledat, koje stvari proučava detaljnije, neke više od drugih. Zanima me ekoturizam i područje kempinga i u stvari glampinga, glamuroznog kampiranja, i smatram da u Hrvatskoj postoji veliki potencijal za razvoj tog dijela turizma i upravo zato sam se prijavila na ovaj projekt kako bi upotpunila svoje znanje u poduzetništvu tako i u ostalim dijelovima pokretanja svoga posla, tako da puno toga sam i dobila od ovoga. Projekt je u prvom redu namijenjen studentima, ali i svim nezaposlenim osobama. Provodi se online, pa je dostupan i stanovnicima u ruralnim krajevima. U potpunosti je besplatan.
Poboljšanje poslovne infrastrukture te unapređenje poduzetničke klime na lokalnoj razini. Ciljevi su to projekta KOD koji se provodi u Zadru. Projekt je vrijedan gotovo 900.000 eura, a 85% tog iznosa financira se novcem iz Europske unije. Detalje nam donosi naša zadarska ekipa. U Zadru je u prostorijama Europskog centra za međunarodnu suradnju održano predstavljanje novog projekta povezivanja poduzetnika u sklopu Interreg IPA programa prekogranične suradnje Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Crna Gora. Projekt naziva KOD pokrenut je u suradnji grada Zadra kao budućeg partnera, Agencije za razvoj Zadarske županije Zadar Nova, te troje partnera iz susjednih zemalja, Zaklade za inovacijski i tehnološki razvoj Intera iz Mostara, Tuzlanskog BIT centra, te Nikšićkog inovacijono-poduzetničkog centra Tehnopolis. S projektom KOD upoznao nas je njegov voditelj Josip Milić. Projekt ima cilj unapređenje poduzetničke infrastrukture u tom prekograničnom području, a kroz razvoj poslovne infrastrukture i usluga podrške poduzetničkim inovativnim idejama. Ukupna vrijednost projekta premašuje 880.000 eura, od čega je preko 750.000 sufinancirano od strane Europske unije. Glavni ciljevi su povezivanje poduzetnika iz gradova partnera. Nadamo se da ćemo postići poboljšanje te poduzetničke infrastrukture i poduzetničke klime u prekograničnom području, u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, u gradovima u Zadru, Tuzli, Mostaru i u Nikšiću, gradovima partnerima. Nadamo se da ćemo doprinijeti razvoju start-upova koji su bazirani u IT sektoru i ICT sektoru. Također planiramo kroz projekt osnovati 4 coworking prostora u gradovima partnerima sa naglaskom na inovacijama i IT sektoru. KOD se nastavlja na prijašnje projekte s time da za razliku od njih ide korak dalje te će služiti kao platforma za suradnju na međunarodnom tržištu. To je zapravo i nastavak suradnje na projektima sufinanciranim od strane Europske unije, kojima se potiče zapravo ta nekakva poduzetnička infrastruktura. Ovaj put idemo korak dalje, idemo to pokušati ostvariti i na prekograničnom području. Svoj interes za sudjelovanje u projektu pokazali su i brojni poduzetnici, što je bilo razvidno iz popunjenosti konferencijske dvorane. Glavni motivi sudjelovanja u programu su uspostava veza s poduzetnicima iz drugih zemalja te širenje tržišta. Kao tvrtka koja se bavi računalnim programiranjem, nama je jako zanimljivo da poslušamo, odnosno vidimo mogućnosti nekakve poslovne suradnje u budućnosti. Kako je riječ o prekograničnom poslovnom okruženju, vidimo taj potencijal da između ostalog sklopimo možda nekakve partnerske odnose sa zemljama u okruženju. Cilj nam je širenje tržišta, tako da ne baziramo se samo na lokalnom ovdje tržištu, nego evo vjerujemo da bi u sklopu ovog projekta ne samo poslovne suradnje sa partnerima, nego evo danas sutra proširili svoje tržište i na inozemstvo. Projekt traje od 1. srpnja 2017. pa sve do kraja 2019. godine, a njime će se osnažiti potporne institucije te poticati razvoj i implementacija mentorskog programa za sudionike, uspostaviti model suradnje između javnog i privatnog sektora, a planira se i pokretanje zajedničkog co-working prostora u gradovima partnerima. Sve s ciljem stvaranja novih radnih mjesta i poticanja ekonomskog rasta. Iza nas je sezona velikih požara koji su buktili diljem zemlje, a najgore ove godine bilo u Dalmaciji. U srpnju je požar, kakvog se ne pamti na ovim prostorima, pogodio širu okolicu Splita. Župan Splitsko-dalmatinski Blaženko Boban proglasio je stanje elementarne nepogode, materijalna šteta još se zbraja. Iako su najveće vrućine iza nas, nedavno je još jedan požar kojeg je izazvao nesavjesni građanin, zahvatio krilo Jesenice i Gornju Podstranu. I u srpnju je gorilo u Podstrani, međutim, zahvaljujući pravovremenoj intervenciji te velikim naporima vatrogasaca, ali i volontera, spriječena je veća tragedija. Ove godine smo imali dva požara. Jedan požar je bio 17.18. 17.18. 7. je trajao još dan, dva dok smo to sve pogasili. To je bio taj veliki katastrofalni požar. Nažalost, i prošli tjedan imali smo požar na predjelu Sveto Martina Mutograd se gonje po strani. To je požar koji je buknio prošli četvrtak, došao je iz pravca općine Dugi Rat, Bajnica. Koliko čitam kroz medija, neko je zapalio begalku, namjerno, ne namjerno, ali požar je došao od nas. Na prijedlog načelnika, put župana je proglašena elementarna nepogoda, formirano je povjerenstvo. Utvrđeni su, povjerenstvo radi u kontinuitetu, obilazi teren, zaprimljene su sve prijave, tako da će preko županije iz
određenih sredstava Vlade Republike Hrvatske u određenom trenutku za određena sredstva. To je procedura koja traje, ali bit će neka mala nadoknada, neće biti velika nadoknada, ali ljudima što se izgovorili poljoprivredna dobra, znači to što se zna, postoji tablice, postoji način kako se dođe do određenih izračuna, tako da će ljudi dobiti određenu nadoknadu štete. Vatra je buknula iznad uljare u gustoj borovoj šumi, zadnjoj preostaloj pošumljene površini, s obzirom na to da su okolna šumska područja izgorjela do temelja ovoga, ali prošlih ljeta u brojnim požarima. Vatra potpomognuta jakim jugom stigla je do zapadnog dijela Postrane i Bajnica, te opasno ugrozila stambene i poslovne objekte koje su branili vatrogasci. Pominje se nekih 40-50 vozila, dakle postoje institucije poput vatrogasaca, poput državnih uprava i tako dalje koji imaju točan broj. Ali sam pročitao podatak oko 150 vatrogasaca na oba požarišta, dakle i u Krilu Jesenice nekih 50 vozila. Krilu Jesenice, to je Bajnica i Postrana. Bilo je i određen broj mještana, znači mještani su prebranili svoje kuće, bilo je određen broj volontera, znači i mještani, kad vam gori kuća, znači imate vatrogasce, gori vam kuća, onda se vidite taj koji treba, tako da je bilo stotine mještana na požarištu koji su dali svoj doprinos obranu od požara. Ukupno je izgorilo po podacima koje smo mi dobili oko 100 hektara i šume i makije, niskog raslinja, ali i određen broj maslinika, vinograda i tako dalje. Mi smo do sad kao općina imali samo jedan upit, to je dva upita za jedan izgoreni maslinik gdje je požar prošao i jednom gospodinu je izgorilo određen broj maslinovih loza. Znači, štete, hvala dragom Bogu, nisu bile velike. Na teren su poslane sve raspoložive vatrogasne snage, odnosno svi DVD-ovi sa šireg splitskog područja te javna vatrogasna postrojba grada Splita. Vatrogasci su se borili s vatrenom stihijom, a na kraju, zahvaljujući i kiši, uspjeli su ugasiti i ovaj požar. Kad smo dobili informaciju, znači imali smo informaciju da gori požar od Dugog Rata prema Postrani. Hvala dragom Bogu, u odnosu na onaj požar koji je bio prije mjeseci po dana, koji je bio katastrofalan, brzo smo reagirali i bio je jedan veliki broj vozila, dakle ne samo općine Postrana, nego svi okolni DVD-i, javne vatrogasne postrojbe, državna uprava za spašavanje, znači svi smo se našli malo vremena na tom prostoru, dobro smo se organizirali, dakle bio je i dovoljan broj vatrogasaca i dovoljan broj vozila, izvrsna organizacija, formirala se jedna linija, ajmo reći crta obrane, i ta crta obrane je obranjena, tako da nisu bili ugroženi ni ljudi, ni imovina. Znači, poduzeli smo sve, sve smo poduzeli da spriječimo da se požar razvije i u tome smo uspjeli. Hvala Bogu, ujutro, petak jutra je pala je kiša oko 7:15, 7:20, znači imali smo još jedan mali problem koji bi bio riješen kroz sat, dva, tri, na području Gornje Postrane išlo hrbatom brda, pa je tu bilo jednostavno nezgodno se popet, pogotovo noću, ali ujutro smo ga mi čekali i onda je došlo oko 7:15, 7:20 kiša i pola sata je požar bio ugašen. Ovaj požar, baš kao i većina njih, izazvan je nesavjesnim ljudskim postupcima. Treba li u Hrvatskoj uvesti rigoroznije kazne za one koji izazovu požare ili nadgledati nadzornim kamerama rizična područja kako bi se istima ušlo u trag i stalo na kraj? Možda je cijena uređenja infrastrukture u šumama na ovim područjima, odnosno postavljanja video nadzora, premalena u odnosu na cijenu štete, ne daj Bože ljudske žrtve, koju vatrena stihija može prouzročiti nekim budućim požarom. Obilježavajući svjetski dan prve pomoći, Splitski Crveni križ u samom središtu Splita organizirao je pokaznu vježbu Simulirana nesreća u domaćinstvu. Volonteri Crvenog križa svim zainteresiranim također su pokazali kako ispravno pružiti prvu pomoć i kako koristiti automatski vanjski defibrilator. Ovogodišnja tema Svjetskog dana prve pomoći su nesreće u domaćinstvu koje se odnose na sve iznenadne i neočekivane događaje koji se mogu dogoditi kod kuće i u neposrednoj okolici i uzrokovati ozljede ili smrt. Mada mi obično mislimo da je dom jedno sigurno mjesto i bliže okruženje, ali naprotiv, i statistički podaci pokazuju da negdje u Europi čak 3 milijuna ljudi strada od nesreća ili u domaćinstvu ili bližoj okolici, a čak ih i 7000 završi sa smrtnim ishodom. Pa koje bi to bile nesreće u domaćinstvu? Padovi recimo, je li, pa ozljeđivanja razna, zatim gušenja, je li, gušenja stranim tijelom, zatim gušenja ugljikovim monoksidom, udar električne struje, dakle evo, to su neke naglo nastupajuće bolesti, srčani udar, moždani udar, pa sad nije neće recimo bolesti, epileptički napadaj. Evo, to su neke nesreće koje se mogu dogoditi. A naravno, u kuhinji je li prilikom pripremanja hrane, pa smo mi i ovu danas scenarij ove vježbe pokazne bio je li jedan scenarij da se dogodila nesreća u kućanstvu.
Vrlo je važno educirati građane kako se ponašati u kritičnim situacijama. Naime, započinjanje postupaka kardiopulmonalne reanimacije i defibrilacija primjenom automatskog vanjskog defibrilatora poboljšava izglede za preživljavanje na 50 do 70%. Svaka minuta koja protekne u nečinjenju i čekanju hitne medicinske pomoći smanjuje te izglede za više od 10%. Stoga je važno što prije početi s postupcima prve pomoći i primijeniti ako je dostupan AVD uređaj. Ovdje smo se okupili da bi građanima pokazali pokaznu vježbu gdje su naši vrijedni volonteri Crvenog križa pokazali na koji način sanirati potencijalnu nesreću u kućanstvu. Također, naši volonteri su izveli uz pomoć AVD-a reanimaciju na unesrećenoj osobi. Pa najčešća pitanja je kako postupiti. Zapravo najvažnije je reagirati. Znači, krucijalno je 10 minuti nakon nesreće, znači prije nego što nazovemo prvu pomoć je krucijalna to reagiranje gdje ćemo mi sa postupkom izvođenja prve pomoći spasiti život. Znači, tih 10 minuti nakon nesreće su krucijalni za spašavanje života. Upravo su volonteri Crvenog križa svim zainteresiranim građanima omogućili priliku da nauče kako reagirati u kriznim situacijama te kako nekome spasiti život. Crveni križ za takve situacije mlade educira već od osnovnih škola te mladi sudjeluju na mnogim natjecanjima. Imali smo pokaznu vježbu gdje su bila tri ozlijeđena i mi smo pružili njima prvu pomoć kako smo trebali i srednja škola koja je bila treća na državnom natjecanju je učila prolaznike reanimaciju. Mi smo državne prvakinje za natjecanje iz prve pomoći. Natjecanje se održalo u Sisku. Bilo je 10 ekipa iz kategorije pomladak i 10 ekipa iz kategorije mladi. Imali smo znači dio gdje smo pružali prvu pomoć i teorijski dio gdje su bili ispiti i nismo trebali napisati. Mi inače imamo jako dobru suradnju sa osnovnim i srednjim školama. I ono što mogu reći da veliki broj mladih se i zadrži, dakle volontira, mada ih mi pripremamo osnovne i srednje škole za natjecanje iz prve pomoći koje uvijek bude u treći mjesec, jeli, ali oni to rado dolaze i nakon tog natjecanja oni se priključe i žele volontirati unutar Crvenog križa. Znate možda neki broj? Recimo mi sad imamo negdje oko 50 volontera, ali za natjecanje iz prve pomoći se priprema negdje oko 22 ekipe osnovnih i srednjih škola. Osim toga, uvijek na državnom natjecanju iz prve pomoći ili smo prvo mjesto ili visoko pri vrhu. Dakle, djeca vole učiti prvu pomoć, ono što je moja percepcija. Gradsko društvo Crvenog križa Split kontinuirano ulaže napore, organizira tečajeve, seminare i predavanja obuke iz područja prve pomoći. Crveni križ tokom cijele godine radi na obuci prve pomoći. Evo, svake godine na svjetski dan prve pomoći nastojimo ono što radimo na neki način prezentirati javnosti, ukazati na važnost prve pomoći. Mislim da je dovoljno jednom rečenicom reći da poznavanje nekakvih osnovnih postupaka prve pomoći vam može pomoći da u određenoj situaciji doslovno spasite nečiji ljudski život i mislim da to dovoljno govori koja je važnost prve pomoći. Svake godine je neka druga tema, ove godine je tema nesreće u domaćinstvu i kako pružiti pomoć u takvim situacijama. Svjedoci smo da je svake godine sve veći broj nesreća u domaćinstvu. Evo, naša intencija ne samo danas nego i kroz tečajeve koje održavamo non stop, jednostavno pokazati te osnovne postupke i kako reagirati u tim situacijama. Samo u Europi svake godine preko 3 milijuna ljudi strada u svojem domu, od kojih više od 7 tisuća sa smrtnim posljedicama. Upravo ovakvim akcijama i edukacijom građana cilj je smanjiti broj najgorih ishoda, ali i stradalih uopće. Hrvatska nogometna reprezentacija pala je 2 mjesta na FIFA-inoj ljestvici i sada je 18. reprezentacija svijeta, dok se na prvo mjesto vratila Njemačka. Njemačka je s prve pozicije svrgnula Brazil nakon dvije uvjerljive pobjede u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo protiv Češke i Norveške. Portugal se popeo 3 mjesta sa 6. na 3. poziciju. Argentina je 4. pala 1 mjesto nakon 2 neodlučna rezultata u južnoameričkim kvalifikacijama.
Od hrvatskih suparnika u kvalifikacijskoj skupini I Island je 22. nakon pada od dva mjesta. Sljedeći suparnik vatrenih Ukrajina napredovala je tri mjesta i sada je 24. reprezentacija svijeta. Turska koja je slavila protiv Hrvatske 1:0 napredovala je šest mjesta do 27. pozicije. Finska, protiv koje Hrvatska igra zadnju kvalifikacijsku utakmicu u skupini u Osijeku 6. listopada, upisala je najveći napredak od čak 23 mjesta i sada se nalazi na 87. poziciji. Kosovo je 184. reprezentacija svijeta nakon pada od četiri mjesta. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste vijesti Mreža TV. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Ostanite još malo s nama, slijedi i vremenska prognoza.